S nama je Karlo Kamenar, novi nogometaš Zrinskog koji je debitirao u dresu Plemića u duelu sa ekipom Širokog Brijega na Pecari. Kako se dojmovi nakon utakmice sa Širokim Brijegom? Pa je, vrlo sam sretan što sam debitirao za klub kao što je Zrinski. Pa dojmovi su malo pomiješani jer mislim da smo zaslužili malo više pobjedu nego domaćin Široki. Mislim da smo dominirali većim dijelom utakmice, ali eto, na kraju pojela bodova. Kako je bilo igrati na Pecari gdje je bilo veliki broj navijača Zrinskog? Pa je, evo, nakon dugo vremena, nakon skoro godinu dana, ponovo navijači. Stvarno je bilo vrhunska atmosfera, pogotovo s naše strane, naših navijača. I ovom prilikom im se zahvaljujem što su došli u tako velikom broju i nadam se da će nas podržavati u idućim utakmicama. Stigao si na početku priprema u ekipu Zrinskog, kažem nešto o svom nogometnom putu. Znamo da si bio u omladinskom pogonu Dinama, prošle sezone igrao si u Mađarskoj. Je, prošao sam eto nogometnu školu Dinama gdje sam bio sve do juniora. Zatim sam od treće Hrvatske nogometne lige došao do prve lige. Da, prošlo sezonu, kako ste rekli, bio sam pola godine u Mađarskom Mezokovešu, ali eto, tamo nisam prošao pripreme s tim klubom, tako da smo odlučili da trebam nastaviti negdje drugdje. Tako da sam vidio Zrinski kao neku novu priliku. Osjećaj je sada dobar, prošao sam pripreme cijele sa ekipom, tako da nadam se dobrim rezultatima i igri. Igraš inače na poziciji veznog igrača, nekada zadnji vezni, nekada prednji vezni, koji je ipak pozicija najviše odgovara u ekipi? Pa je, moja pozicija je vezni igrač. Nije sad bitno sad je li to napred ili iza, ali nekako u centrali, to je moja, najbolje se osjećam u centrali. Koliko si inače pratio igre Zrinskog, koliko je uopće pratiš BH nogomet? Pa pratio sam neke utakmice jer uvijek imaš nekih suigrača koji su igrali s tobom pa odu negdje u neki drugi klub, tako da sam pratio, ali sada sam nešto pratio neke druge utakmice ovih drugih klubova, nisam baš. Ambicije Zrinskog uvijek su borba za vrh ljestvice, može li to aktualna ekipa ostvariti? Pa naravno, klub kao što je Zrinski uvijek mora pucati na najviša mjesta, tako da naš cilj je borba za sami vrh.